Poštovane kolege svećenici, poštovani hodočasnici, draga braću i sestre, svako vrijeme ima svoje svjedoke, a svaki svjedok svoje uspomene. Uspomene se bude, a sjećanje me vode unazad 43 godine u Međugorje, u 81. godinu, u ovu crkvu, koja je tada baš čudnovato za ono vrijeme i prilike izgrađena ovakva i ovolika. Sjećam se riječi vjernika i nevjernika iz tog vremena. Gospa se ukazala u Bijakovićima. Bila su to olovna vremena, politički nestabilna, materijalno uništena, narod ispaćen kroz 40 godina torture komunizma, sličan izabranom židovskom narodu koji ide kroz pustinju do obećane zemlje. Činilo se da je i posljednja nada umrla. Koračale su samo tuge, a onda izravno Bog intervenira i šalje nam Gospu, majku koja se ukazuje s Isusom u naručju. Sva su stvorenja djela Božja i sva su djela njegova dobra, kaže knjiga Postanka. Tek kad je Bog stvorio ženu, rekao je da je njegovo stvoriteljsko djelo veoma dobro. Da, to ćemo prenijeti na Gospu. Da, to je ta prekrasna žena puna milosti, Isusova majka i naša majka. Sve ove godine njezine nazočnosti i poduke sabrane su u poruci i zapovijedi: molite, postite, obratite se, ispovjedite se, volite svoju crkvu, njezine svećenike, vratite se na put moga sina, čuvajte obitelj, sveto živite. Tko je kome ukrao ljepotu? Majka cvijetu ili cvijet majci? Lažna je to dvojba, jer zna se da je cvijet bio dovoljno lijep, ne bi poslije njega Bog stvarao majku. Da je sunce bilo dovoljno toplo, ne bi se još trebala majka pojaviti, netko napisa. Pojavila se ovdje, pojavljivala se kroz prošlost, uvijek upirući u svoga sina. A ona sama patila je sa svojim narodom, česnula ko zora za danom, hoće li se Bog smilovati svijetu. Slušajući i primajući Božju riječ, izgovorenu anđelovim usnama, bit ćeš majkom Božjeg sina, Marija prihvaća ulogu posredništva u spasenju ovog svijeta. Njoj se ne pripisuje božanstvo, već sudjelovanje u božanskim namjerama da podigne palog čovjeka. Bog svoju svetlost i ljubav želi prenijeti na grešnika, stoga mu šalje svoga sina da se po sinu odvrati od zla puta. Ezekijel navodi Božje riječi: jer zar je meni do toga da umre bezbožnik, a ne da se odvrati od svojih zlih putova i da živi? Bog mrzi grijeh i neprestano se brine za grešnika svojom milošću i ljubavlju. Dapače, ide za njim kao što dobri pastir iz prispodobe ide za izgubljenom ovcom, ili kao onaj otac bolom i čežnjom doziva rasipnoga sina. Najuzvešenija je ljubav je ona koja se daje, koja je spremna trpjeti i umrijeti. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje, bilježi sveti Ivan. Bog je naš Bog ljubavi i ne miri se da živiš i umireš u grijehu. Želi da od grešnika napravi pravednika, da tvoje srce koje je zatrovano mržnjom, zavišću, okološću, sebičnošću, ozdravi i očisti. Onaj izgubljeni sin nam je primjer što moramo napraviti.
odlučiti vratiti se ocu, promijeniti svoje srce i odluke. Evo, Međugorje je mjesto tvojih odluka. Hvala Bogu i dragoj Gospi da imamo Međugorje. Ovdje nas je Gospa okupila kao prvu crkvu na duhove. Bila je s apostolima, večeras je s nama. Crkva poslije duhova izišla je u svijet da svjedoči da je Krist živ. I to je onaj Krist kojeg je Marija prihvatila dušom i tijelom. Marija je bila prva koja je podijelila radost Elizabetom da će roditi Božjeg sina, a veli Evanđelje dalje, Marija u sebi pohranjivaše sve te događaje i prebiraše ih u svom srcu. Marija je pozorna na sadašnjost, pazi na ono što se događa. Siguran sam da u svom srcu u ljubavi čuva sve one hodočasnike, voditelje grupa, sve svećenike žive i pokojne, vas i vaše roditelje, poštovani hodočasnici i prijatelji Međugorja koji ste dolazili ovdje i koji dolazite, čuva sve vaše izrečene molitve, jer Marija živi za druge. Uvijek sam se pitao kao Elizabeta, odakle da majka gospodina dolazi k meni? Majka traži svoju djecu, želi ih blizu sebe kad su u nevolji u poteškoćama. Ukazanja nisu novijeg datuma, već se u životu Grgura, čudotvorca, umro negdje oko 270. godine poslije Krista, spominje Gospinu ukazanje u kojem ga Gospa želi učvrstiti u vjeri prije biskupskog ređenja. Ukazanja su usmjerana, vjerujem, na vremena i događaje. A ovo je vrijeme, kako napisa filozof, vrijeme je noć svijeta, vrijeme siromaštva. Današnji svijet je postao toliko siromašan da ne umije prepoznati nedostatak Boga, i to kakav nedostatak. Sve se danas želi upakirati u ambalažu bez sadržaja. Marija je žena blizine i budnosti, osjetljivosti na potrebe svoje djece. U Kani Galilejskoj prva zapaža da vina nemaju, ali naglašava, njega slušajte, činite što vam zapovijeda. Anđelove riječi, našla si milost kod Boga, kako kaže sveti Luka, i riječi, Duh Sveti siće na tebe, jasno pokazuju da je ovo majčinstvo poseban poziv i milosno djelo udjeljeno jednoj ženi. Dakle, ako je Bog mogao tolika čudesa učiniti Mariji, onda je mogao Mariju poslati na ovaj svijet da nam ona priopći sve mogućnost nebeskog Oca. Kad nema proročanstva, narod propada. I zato je Bog u svim vremenima poučavao ljude što trebaju činiti da bi to poslužilo za spasenje izabranih, veli sveti Toma Akvinski. Marija nije proročica, ona je majka Božjeg sina, ona nas podučava kako ćemo do spasenja. Takva ljubav i briga može samo potjecati od nadnaravnoga. Zašto volim Međugorje i što je Međugorje? Adamovim grijehom ranjena je ljudska narav. Izgubljena je radost i sreća. Od tada pa do danas jednako teku suze. Ali budući da je Isus naš brat i Marija naša majka, htjeli su s nama sve to podijeliti. Nigdje ne čitamo u Bibliji da se Isus smijao, ali zato čitamo da je plakao. Rodio se kao svako dijete sa suzom u oku, plakao na grobu prijatelja Lazara, plakao nad propašću Jeruzalema. Zadnja suza je bila na Kalvariji, pomiješana s kapima krvi. Sve je isplakano za sreću čovjeka. Stoga dok koracamo na mjestu kazanja na podbrdu i križevac, utajući svoju bol i plačući svoju suzu,
Marija je išla uz nas, brišući nam suze, kao što ih je brisala cijelom s Isusova lica kad se rodio. Moja suza i moj hod ovom stazom mala je nadoknada i zadovoljština mene grešnika. Idući uz križivac i podbrdo, prisjetio sam se suze bolesnika koji bi htjeli doći ovdje. Suze roditelja nad zalutalom djecom, prevaranom i ostavljenom djevojkom, poniženim radnikom. Sjetio sam se suza svetog Petra, Marije Magdalene i čekao iste riječi koje Isus izgovorio. Oprošteni su ti grijesi, idi u miru. Kad je Isus došao u kuću Šimuna Farizeja, Marija Magdalena prala je noge svojim suzama, cjelivala i pomazala. Ovdje je ispovjedonica gdje možeš čuti riječi Isusove, idi više ne griješi. Izgovorene riječi nadama i ja te odriješim od grijeha tvojih, Bog oprašta, briše i zaboravlja. Dok rijeka milosti teče, ne želimo se baviti sporednim stvarima, nego piti ovu vodu milosti i obnove duha i svijeta. Imaćete muku u svijetu, kaže Isus. Pratit će nas kušnje, ponavljat će se događaj iz povijesti, kao što je bio slučaj kad su Pilat i Kajfa sudili Isusu, čuvajući poredak porobljivača. Stajat ćemo na vjetrometini raznih mišljenja, ali mi ćemo svojim putem, čuvajući svoju vjeru, ljubiti svoju crkvu na čelu sa Svetim Ocem, čuvajući polog vjere koju su nam ostavili Sveti Oci. Židovi znak ištu i Grci mudro straže, a mi propovjedamo Krista raspetoga. Židovima sablazan, poganima ludost, pozvanima pak i Židovima i Grcima, Krista Božju silu i Božju mudrost. Jer ludo Božje mudrije od ljudi i slabo Božje jače od ljudi, veli sveti Pavao. Što je Međugorje, dragi hodočasnici? Divna bajka ispričana iz usta i srca blažne djevice Marije. A da vam ja pričam, trebalo bi mi onoliko godina koliko je od ukazanja do danas. 43. I opet bi bilo malo, jer Međugorje je svakim danom novo. Puno je čuda, događaja, znakova. Znak usput vodi do cilja, pa i ovi znakovi vode nas do cilja. U Međugorju ne brojimo hodočasnike ni prolaznike. Ovdje s Marijom proživljavamo sve ono što je ona proživjela. Od navještanja do muke njezina sina, od straha i tebi će samoj mać probosti dušu, do radosti uskrsno je, živje nije ovdje. Dragi hodočasnici, Isusove riječi, kako onda ovo vrijeme ne rasuđujete, zapravo je potresna opomena. Događaji nas upozoravaju, ratovi, mržnja, kolaps savjesti, napadi na moralne vrijednosti obitelji, onečišćeno područje naših odnosa, vrijeme tjeskobe i osobne praznine. Međutim, ne želimo gledati pesimistično na ova vremena, niti žaliti za prošlim vremenima, već u ovom vremenu želimo čuti i razumjeti Kristove riječi. Malovjerni, zašto ste posumnjali? Isus je izrekao ove riječi na lađi, na Galilejskom moru. Ako je crkva Kristova lađa, jest, iste lađe Krist nas tješi i hrabri. A ipak, nikada Krist nije koračao moćnije kroz vrijeme, nikad njegov dolazak nije bio jasniji, nikada njegova blizina nije bila uočljiva, kako kaže kardinal Newman. Dragi hodočasnici, parafrazirat ću zgodu o čovjeku koji u trgovini želi kupiti mir, sreću i radost. Kada je sve nabrojao, anđeo mu kaže, ne prodajemo gotove proizvode, nego sjeme.
Ovdje se kupuje sjeme molitve, vjere, sakramenata, obraćenja. Došli ste u Međugorje, znam da imate zajednički i osobni potreba, želja i preporuka. Isus nas zove, slijedi me. Mudar čovjek reče, pođeš li na kraj svijeta, naćeš trag Božji. Pođeš li u svoje dubine, naći ćeš samog Boga. Ja tebi želim da pronađeš Boga u svom životu, da ga slijediš. Ako je Bog mogao razbojnik obećati raj, onda i tebi može oprostiti grijehe tvoje prošlosti. Netko reče, um traži, a srce nalazi. Stoga traži Mariju iz Isusa srcem. Ako budeš molio, vrijeme će stati. Ako budeš vjerovao, i veća ćeš čudesa činiti nego što misliš. Prema sirijskoj legendi iz 5. stoljeća, Mariju su u grob pokopali. Kad su nakon 3 dana došli da joj tijelo pomažu u dragocjenim pomastima, umjesto mrtvog tijela našli su mirisno cvijeće. To je odgovor na pitanje što nam je ostalo od Marije. Odgovor glasi, ostao nam je miris njezina bića. Taj miris struji ovdje u Međugorju i na 1000 mjesta gdje su ljudi spremni služiti Mariji Kristu. Dragi hodočasnici, s Gospom sklapam ruke u molitvu za vaša putovanja, za vaše potrebe, za vaše povratke, za vaše zdravlje, za vaše nade i radosti. Neka vam Marija bude i ostane majkom, a njezin sin nek vam udijeli zdravlje duše i tijela. Mario, ja tvoje dijete pjevam ti. Za svu ljubav, majko draga, što je ovdje na nas izli, dajemo ti obećanje, biti bolji nek smo bili. Amen.